događaj kojeg ćemo se idućeg dotaknuti je zločin u Budačkoj Rijeci. Nažalost, nekako se poklapa taj datum sa operacijom Oluja 95. i cijelo vrijeme ostane ta obljetnica nekako u sjeni, a zapravo radi se o vrlo važnom događaju koji je u bitnome izmijenio vašu poziciju u Slunjskom kraju. Osobno si svjedočio o tome što se tamo dogodilo. Tako je, išao sam na intervenciju. Dupla se on sa još jednim datumom, našim odlaskom u Šimunsku. Prvi hrvatski pa to, dan, na kraju 5.8. kao i Oluja. Da, bili smo krenuli na intervenciju iz Slunja. Javljeno je da je napadnuta patrola policije, naših kolega u Budačkoj. Ja nisam ni obraćao pozornost gdje je to. Jesmo mi bili u pripremi. Mi smo cijelo vrijeme bili u pripremi kod policijske postaje. Nismo kući ni išli. Cijelo vrijeme smo spavali u autima, u garaži tamo. I krenuli smo na ispomoć i dolaskom tamo do Budačke Rijeke. Ono, zatekli smo stravičan prizor. Stojadin izrešetan policijski koji je ulazio u Rikverc, onda kod one zgrade gdje je sad spomen obilježje. Sirena na volanu je uključena bila, metak je uključio i svirala je ono neprestano. Dok smo izišli, odmah smo se razvukli po kući, po zaklonima. Na zadnjem sjedalu Stojadina, dvojica policajaca koji su imali sendviče u ruci, svaki leži na jednu stranu okrenut, ubijeni sa leđa. To je patrola koja je došla na svoju zadaću, kontrola prometa u tom dijelu, njih četvorica. Samo da spomenemo, znači to je mjesto na D1. To je na D1 Budačka Rijeka, ima spomen obilježje. Trojica policajaca su tu poginula taj dan, 4.8. I Srbi su, te pobunjeni Srbi koji su i dočekali, koji su išli, kako smo čuli, iz nekakve svadbe, sa leđa i rafalima su i ovu dvojicu ubili odmah na mjestu. Butina, koji je bio vozio Stojadina, je pretičao preko ceste i čak je uspio opaliti par metaka iz papovke, međutim ubili su ga. Tamo njega nismo odmah ni vidjeli, nekako smo se popeli na kuć, kad smo se razvili borbeno, onda smo vidjeli da ima jedan i preko. A Rakocija, kako mu ime Nikola, on je preživio i nismo ga ni skužili, kad je ranjen dobio dva metka, ne znam, u kuk i rame gdje je dobio, zavukao se pod Stojadina napred i tek smo jaukanje čuli, tu je onda tu smo prišli baš Cindrić kolega i kum mi je. Zdravko, on je prišao, izvukli ga, pružili prvu pomoć i nakon nekog vremena došao je kola hitne pomoći. I ja sam bio gore, ja sam imao sve pušku. Pušku mi traljio bez obzira što sam bio zapovjednik odjeljenja. On mi je bio MP-93. Uzeo sam dobru poziciju da mogu braniti to mjesto. I dolaskom ti bolnički iz Karlovca, Cindrić, kolega Zdravko, kaže, hvala Bogu, ajde da si došao doktor. A veli ovaj dečko, Mato Šalić, Bosanac ga zovu, veli, nisam ti ja doktor, ja sam specijalac koji ti. Medicinska ekipa koja je krenula, jesu li pucali po njima ili nismo, mi imamo druge informacije da... No, oni su morali kroz Tošilović tamo proći ta mjesta. Da, i nisu htjeli ići. I taj Mate Šalić i Vine Ivan, dvojica iz Karlovačke specijalne, obukli su bijele kute, stavili pištolje za pas, par bombi i probili su se do ovoga ranjenoga Rakocije i trojicu kolega koji su poginuli, utovarili u kola hitne pomoći i vratili. I Rakocije spasili? Rakocija je preživjena. Dakle, više nije bilo komunikacije tim pravcem? Preko D1 prema Karlovcu s te strane nije, a ostala je još kratko ova komunikacija prema Ogulinu.